nije mogao osobno doći ovamo. Zato danas šalje mene kao svojeg posebnog izaslanika na zaključno slavlje jubileja o 600. obljetnici Ludbreškog eukaristijskog čuda. Da vam prenesem njegov poticaj, njegovo ohrabrenje i njegov apostolski blagoslov. Stoga pozdravljam također i u ime našeg svetog oca, nadbiskupa i metropolitu Zagrebačkog Josipa kardinala Bozanića, varaždinskog biskupa Josipa Mrzlijaka, apostolskog nuncija u Republici Hrvatskoj i sve ostale biskupe. Pozdravljen i predsjednika Republike Hrvatske, gospodina Ivu Josipovića, i ostale predstavnike civilnih vlasti, svećenike, redovnike i redovnice i sve vas, draga braćo i sestre, vjernike i hodočasnike pristigle iz Hrvatske i susjedne Bosne i Hercegovine, Slovenije i Mađarske. Poznata vam je povijest ovog slavlja. Prije 600 godina, 1411. jedan je svećenik, slaveći svetu misu, posumnjaju u stvarnu prisutnost tijela i krvi Kristove nakon posvećenja kruha i vina. Vino se toga trenutka pretvorilo u krv. Svećenik uplašen i zbunjen dade zazidati relikviju s krvlju iza oltara, ali je na smrtnom času otkrio tajnu. Tako je započelo čašćenje dragocjene relikvije krvi eukaristijskog čuda.